i zahvaliti vam se što ste se odazvali na evo, ovu današnju konferenciju za medije u svrhu i u cilju predstavljanja kandidature za dužnosti gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika grada Belišća pred nadolazeće lokalne izbore u svibnju ove godine. Kandidati koji će se danas predstaviti su i dosadašnji obnašatelji dužnosti izvršne vlasti u gradu Belišću, dakle ja na dužnosti gradonačelnika grada Belišća zajedno sa svojim zamjenicima ovdje danas nazočnim gospodinom Domagojem Vašićem i nažalost danas opravdano odsutnom jer su je poslali na realizaciju evropskih projekata evo odveli na službeni put u Italiju zamjenicom gradonačelnika gospođom Vjerkom Vučković. Ono što želimo posebno naglasiti, evo danas želimo istaknuti našu kandidaturu za dužnosti gradonačelnika i zamjenike gradonačelnika kao predstavnici nezavisne liste, kao predstavnici snage grada Belišća, nezavisne liste Dinka Burića. I meni je iznimna čast i zaista veliko zadovoljstvo evo danas biti u mogućnosti predstaviti našu kandidaturu, nas troje, u isto vrijeme koristeći priliku i istaknuti na samom početku nešto što je jako, jako važno i bitno. Prije svega želio bih poslati poruku vama i široj javnosti, evo, tu sam. Bilo je mnogo nagađanja, pitanja, opravdanih upita. Evo, na samom početku, prije bilo čega, želim reći, osjećam se dobro, pun sam motiva, vjere, javna sam osoba i koristim takako onda i ovu priliku, evo, smatrajući to svojom dužnošću, upoznati i vas, ali i cijelu javnost, evo i sa istinom mog zdravstvenog stanja, s obzirom da je bilo dosta pitanja oko toga. Nekoliko rečenica, prije kratkog vremena primijetio sam nekoliko izraslina na vratu, javio sam se liječniku, odrađena mi je operacija, učinjena biopsija tkiva, postavljena je sumnja na malignu bolest limfnog tkiva, zvani non-Hodgkin limfom, potvrdu dijagnoze još uvijek čekam. Međutim, do sad učinjeni nalazi, s obzirom sam napravio i kompletnu obradu i CT, pokazuju da sam se javio u ranoj fazi bolesti, da se bolest nije proširila i to je bolest koja se danas može liječiti. Upravo ova činjenica da do sad učinjene pretrage pokazuju da se radi o ranom stadiju bolesti i da sam je otkrio vrijeme, meni kao osobi prije svega, evo daje onda i motiva ne samo za liječenje, nego i za nastavkom svakodnevnog rada i života i djelovanja. Da imalo sumnjam u mogućnost ozdravljenja i izlječenja, onda danas mog predstavljanja za kandidature ne bi bilo. Ne bi bilo, rekao bih, korektno prema javnosti, ali s obzirom da sam evo, i kao liječnik i kao vjernik pun vjere, nade i optimizma u svoje ozdravljenje, odlučio sam se evo, zajedno sa mojim i dosadašnjim suradnicima nastaviti činiti sve što možemo zajedno na ostvarenju nekih novih dobrih vrijednosti na području našeg grada.
da kako da sam iznimno, evo, kako rekao, već i motiviran i sa vjerom u Boga, snažne volje za životom i stvaranje novih vrijednosti, da sam motiviran prebroditi ovu epizodu u životu, sanirati to, ostaviti to iza sebe. Radno sam aktivan i odmah zaključit ću ovaj dio. Reći ću da, jedno vrijeme ću vjerojatno povremeno i izbivat zbog svog liječenja, ali na način da se, vjerujem, to vrlo brzo okonča i da se to neće odraziti na funkcioniranje našeg rada. Ono što bih sad na samom početku, evo nakon ovog uvoda, ja mislim da je bilo iznimno važno to svima reći, želio bih reći koji je osnovni motiv za kandidiranje i za još jedan mandat. Naša iskrena želja da nastavimo zajednički raditi na stvaranju i jedne nove, ljepše slike našeg grada, na stvaranju uvjeta za ugodniji život u našem gradu, na stvaranju uvjeta za nova radna mjesta na području našeg grada i na stvaranju sličica kojima se svi onda koji živimo na području grada i naših prigradskih naselja imamo razloga ponositi. Ne treba trošiti previše riječi na to što je sve napravljeno. Mogli bismo o tome vjerojatno pričati puno. Obično se to radi u ovakvim situacijama kad dolaziš iz pozicije odnačanja dosadašnje dužnosti, ali želim istaknuti samo jednu činjenicu. Ja nikad nisam želio biti gradonačelnik koji će se baviti samo problematikom komunalnog uređenja grada, shvaćajući da je i to iznimno važno. Želio sam sa svojim najbližim suradnicima biti gradonačelnik koji će voditi brigu o svima na području grada i o svakom naselju na području grada. Koliko smo u tome uspjeli, prosudit će sami naši sugrađani. Ono što sigurno znam, to je da smo dali sve od sebe, ne štedeći se zaista u onom punom smislu riječi, niti vremena, niti truda, u najboljoj želji da i mijenjamo sliku našeg grada na način da bude i ugodniji i poželjniji za život svima nama. Želja mi je i nadalje biti gradonačelnik koji će otvarati šanse za budućnost grada Belišća i kroz evropske projekte i dovođenjem velikih novih stranih investicija na područje grada. Važno je sve u životu. Važna je i komunalna infrastruktura, važno je graditi dječje igrališta i voditi socijalnu politiku, ali zasigurno je iznimno bitno i raditi, iako gradska uprava, kako se to često popularno kaže, nije zavod za zapošljavanje, ali može biti značajan čimbenik u privlačenju stranih investicija na područje našeg grada, prije svega na način da bude u funkciji svladavanja vrlo često kompliciranih birokratskih prepreka koje su na razini cijele države još uvijek obilježe naše hrvatske stvarnosti. U ove prethodne 4 godine kratko bih samo dao jedan presjek. Mislim da se imamo čime i pohvaliti i da imamo razloga biti i zadovoljni i ponosni na učinjeno. U gradu Belišću smo u razdoblju od 2013. do 2017. godine realizirali ukupno 67 kapitalnih investicija ukupne vrijednosti 167.171.686,22 kuna. Od ovih 167 miliona kuna, ono što nas posebno čini iznimno sretnima i zadovoljnima je činjenica da su kao vanjska sredstva kroz projekte financirane iz fondova Europske unije, resornih ministarstava i drugih agencija u naš grad došlo
136.610.109,58 kuna. Ili ukupno 81,72% svih sredstava za ovih 67 kapitalnih investicija su u gradu Belišću, simbolično možemo reći, darovana kroz projekte i kroz osiguravanje i naših udjela, jer nema ovih 81% bez naših udjela i sudjelovanja u tome, a mi smo iz vlastitog proračuna još osigurali 30.561.576,64 kuna. Ili 18,28%. Ako na područje našeg grada za 4 godine izvana dođe više od 136 milijuna kuna, a znamo da je naš izvorni proračun, čime financiramo sve, 23,5 milijuna kuna otprilike, dakle da smo negdje oko 92-93 milijuna kuna imali vlastitih prihoda iz čega smo sve ostalo financirali i da je došlo 136 milijuna kuna, onda je to dokaz da se projekti isplati pisati, da je članstvo Hrvatske Europske unije velika šansa za Hrvatsku, osobito za manje općine i gradove. Iznimno sam sretan i zahvalan svima koji su u gradu, mi smo mala gradska uprava, radili na pisanju projekata i evo, postigli zaista, rekao bih, iznimno vrijedne rezultate. Mi smo grad prijatelj djece, raduje nas činjenica da smo ove 4 godine izgradili 21 dječje igralište. I to 12 novih igrališta i 9 kompletno obnovili. Raduje me činjenica da smo grad koji je među, zaista imamo razloga, to s pravom već, vodećima u cijeloj Republici Hrvatskoj po broju i visini studentskih stipendija. Ponosni smo na činjenicu i radosni što u gradu Belišću stipendiramo 60 studenata s područja grada i naših prigradskih naselja stipendijama od 1000 kuna za onih 25 najboljih i još 35 stipendija za one koji su također vrsni studenti u visini od 600 kuna. Raduje nas činjenica da smo sve ove 4 godine omogućavali našim umirovljenicima uskrsnice, našim nezaposlenima božićnice. Raduje nas činjenica da je danas u gradu Belišću visina naknade za novorođenčad 4000 kuna, što zasigurno isto spada među razloge i našeg zadovoljstva, ali i jedne mjere koja bi trebala biti istinska mjera za poticanje demografske obnove i našeg grada i naše države. Subvencioniramo 2/3 troškova dječjeg vrtića, osigurali smo besplatne udžbenike za sve naše osnovnoškolce, osiguravamo besplatan prijevoz svim učenicima na području našega grada u međugradskom prijevozu i subvencioniramo prijevoz našim studentima. Besplatan je prijevoz na razini grada, uveli smo javni gradski prijevoz između naših prigradskih naselja i grada Belišća za sve učenike i za sve studente, to također plaća grad. Raduje nas činjenica da u gradu Belišću su evo obnovljena ili novo ustrojena i neka istinska gradska obilježja. Imamo evo i naš ponovo nakon više od pola stoljeća naš gradski radio, imamo svoje novine Belišćanski list. U gradu Belišću imamo ponovo policijsku postaju. Vratio se matičar, vratio se ured javnog bilježnika, vodimo brigu i o pomoći socijalno ugroženim obiteljima na području grada. Jedini smo grad u Hrvatskoj koji u potpunosti financira rad socijalne samoposluge. Ponosni smo na titulu Europskog grada sporta koja je iznimno vrijedna nagrada koju je naš grad, uvjeren sam, itekako zavrijedio i s ponosom nosimo tu titulu, a evo, imali ste prilike
vidjeti neki dan da je tu istu titulu za iduću godinu, da će biti dodijeljena i gradu Umagu, ja im čestitam na tome i vidim da su zaista i oni ponosni na tu činjenicu. Ulagali smo u kulturu, u turizam, financiranje udruga, braniteljske udruge, sakralni život i posebno me raduje činjenica kako smo veliku pažnju poklanjali, a to želimo i nadalje, činjenici poštivanja svakog čovjeka, pripadnika svake nacionalne manjine na području grada. Ponosni smo i sretni što smo u prilici njegovati tradiciju Belišća kao sredine koja je utemeljena na kulturi i tradiciji 22 narodnosne skupine. Hrvatski narod je u većini grada Belišća i dužnost je većine voditi računa i njegovati poštivanje i svih ostalih nacionalnih manjina. I evo, mi smo se zaista trudili da to bude tako, a želja nam je nastaviti i nadalje. Pred nama je novo mandatno razdoblje. Imamo novih želja, imamo novih planova, pripremljenih projekata. Želja nam je, evo zato se i kandidiramo, u narednom razdoblju nastaviti sa privlačenjem novih investicija, stvaranje uvjeta za nova radna mjesta. Vjerujem da ćemo vrlo brzo svjedočiti i konkretnim realizaciji konkretnih projekata. Želja nam je u narednom mandatu obnoviti i ovaj naš trg. Krajnje je vrijeme da Belišće dobije jedan reprezentativan trg. Želja nam je izgraditi, kompletno obnoviti naš dječji vrtić, obnoviti naš kulturni spomenik Palaču Gutman, odnosno Palej, urediti zgradu pošte. S ponosom kažemo da smo prije dva dana dobili potvrdu da smo prošli na još jednom europskom projektu koji je omogućio da u gradu Belišću bude izgrađeno 5 novih solarnih elektrana, koja će biti ne samo nešto što će biti oku lijepo, nego i nama iznimno korisno, će nam donijeti velike uštede u troškovima energije. Prvi smo grad u Slavoniji i Baranji koji provodi projekt nakon provedenog međunarodnog natječaja zamjene kompletne rasvjete energetski učinkovitom LED rasvjetom. Već je u tijeku zamjena svih svjetiljki, ali ne samo u Belišću, nego i u svim našim prigradskim naseljima i vjerujem da ćemo do ljeta okončati sve to zajedno. Želja nam je u narednom mandatu urediti i šetnicu od našeg mosta uz desnu obalu rijeke Drave do odmorišta Bistrinci i izgraditi hostel uz naš kajak klub na iznimnoj, bogatoj sportskoj tradiciji u našem gradu Belišću i posebno kad je u pitanju kajakanu klub na temeljima legendarnog Matije Ljuveka. Želimo i vjerujemo da ćemo vrlo brzo izgraditi, jer zato imamo građevinsku dozvolu, evo i prijavljujemo to na projekt, biciklističku stazu Fitišanci Gat, koja je puno više od rekreativnog značaja, ona je sigurnosno pitanje. Želimo dalje raditi na izgradnji sportske infrastrukture sa željom da našem nogometnom klubu, evo u povodu i njegove 100. godišnjice, 100. rođendana koji će biti za 2 godine, u tom razdoblju omogućimo konačno evo i izgradnju nove tribine, građevinsku dozvolu smo također već ishodili. Nastavit ćemo dalje ulagati u socijalu, kulturu, turizam, brigu o udrugama, voditi brigu o onome što sam rekao kao posebno važno, o međuljudskom, međusobno poštovanju. I evo, na tom tragu pozivam naše sugrađane, kad dođe vrijeme izbora 21. svibnja ove godine, prije svega da izađu na izbore, i pozivam ih čista srca da daju ponovo povjerenje Ljerki, Domagoju i meni, jer ono što možemo obećati, to je da se nećemo štediti
ni u narednom mandatu, zajedno sa svima ostalima, kako bismo stvorili neke nove, trajne vrijednosti za naš grad Belišće, sa zaključno jednom porukom u koju ja istinski vjerujem. Snaga Belišća smo svi mi. Snaga Belišća leži u našem zajedništvu. Snaga Belišća leži u našoj iskrenoj ljubavi prema našem gradu i svim našim mjestima. Snaga Belišća se nalazi u našoj svjesnosti kako je naše mi i vrijednije i snažnije od svakog našeg pojedinačnog ja. I pozivam naše sugrađane da daju povjerenje nezavisnoj listi koja će nositi naziv kandidacijska lista grupe birača Dinka Burića ili kolokvijalno rečeno nezavisna lista Dinka Burića, ali i sada poručujem, prava istinska snaga nije samo jedna osoba, nego svi mi skupno. Na tom tragu, sa željom za svaku dobro i svima vama i sa željom da naši birači odaberu najbolje. I što god da odaberu, neka to bude njihova odluka, a ja mogu samo poručiti da ćemo povjerenje koje nam ukažu svi oni koji budu glasovali za nas, da ćemo to povjerenje opravdati. Hvala vam na dosadašnjoj suradnji sa iskrenom željom i vjerom da ćemo i iduće 4 godine voljom naših sugrađana imati priliku zajedno raditi na dobrobiti naših Belišća i svih prigradskih naselja. Hvala vam.